jedini najviše klubova u Ligi prvaka imaju Njemci i zbog sustava i zbog ranga kojim je krojena Liga prvaka je naravno teško iz nje ispasti, ali je značajka ove sezone naravno što je prvi put jedan hrvatski klub većini list u njemu. Dominik Klarić još jednom potičem protiv Žeroma Bajua u meću treće plasiranih igrača. Žerom Bajiu 3 godine mlađe Dominika Klarića, ali jasno čim je u sustavu francuskom, odmah je i to igrač koji je puno radio sa ostalima. Zanimljivo da je Žerom Bajiu zapravo došao iz škole Milana Štencla. Milan Štencel dok je bio trener u Francuskoj je zapravo oformio jedan krug mladih igrača, prvi među jednakima ili najuspješniji sve te skupine izašao upravo Jerome Bajiu, dakle igrač koji ima strašno dobru očito trenersku podlogu, vrlo je uporan, iznimno vrijedan na treninzima, a što se igračke kvaliteta tiče, to ćemo uskoro i mi moći vidjeti. Jerome Bajiu je igrač koji je prošle sezone ide sa francuskom reprezentacijom i na ITTF Pro Tour natjecanja, bio je i u Njemačkoj, i u Danskoj, i u Nizozemskoj i samim time je već zapravo korak ispred Dominika Klarića koji nema tu taj niz, tu mogućnost jednostavno nastupa i igranja sa vrhunskim svjetskim igračima i možda je to upravo ta prednost o kojoj je govorio gospodin Radanović kad je govorio o trenutačnom odnosu između Dominika Klarića i Jeroma Bajiua, dakle da je Bajiu negdje 60%, a Klarić 40% ako treba gledati odnose šansi u oči njihovog meča. Dominik Klarić u mečevima ovdje što smo ga gledali za većini list protiv Niederösterreichera i Grenzaua pokazuje da ne respektira pretjerano protivnika, ali naravno i da nema velik izbor udaraca i načina kako im parirati i da je tu zapravo najčešće gubio. Međutim, naravno protiv Jeroma Bajiua koji je i nešto mlađi, ali i tu negdje iskusniji, dakle ima određene šanse koje valja iskoristiti. U novinskim člancima je i Dobar Adanović i Bencen i Tošić su govorili upravo o tome da Klarić je sad spreman napraviti jedno iznenađenje u Ligi prvaka, dakle možda ovdje zabilježiti pobjedu protiv Bajiua. Iako kažu da su Francuzi došli samo njih trojica igrači bez trenera i da je to možda bila neki način predaja, vidjeli ste i u jednom i u drugom meću do sada odgledanom i Bratanova i Eloa da nisu baš blizu takvog razmišljenja Francuzi. Dakle, i Bajiu će ovdje itekako gristi protiv Dominika Klarića, ali isto očekujemo i od mladog većenjakovog igrača, vrlo perspektivnog hrvatskog reprezentativca i jednog dana i nasljednika Tošića, Primorca i nešto starijih kolega u reprezentaciji. Treći susret dana. Bencen Bratanov 3-1, Eloa Tošić 3-0, 1-1, većini list Ken. Prvi poen za Bajiua. Prvi poen za Klarića. Koristi sad situaciju da je Klarić previše otišao u svoju lijevu stranu. Ali 2-2 Klarića. Vodi Klarić.
4-3. Dominik Klarić. Pet-tri Dominik Klarić. Bajua. Šesti poen za Klarića. Vrlo čisto, neko u publici se već počeo veseliti nakon odlično koja napada Dominika Klarića, ali Baju se obranio, međutim ne do kraja. 7-4 ima Dominik Klarić u prvom setu. Bravo Klarić, odlična igra, fino se postavlja, dobro parira. Dobra je prilika bila za Dominika Klarića, mala dekoncentracija, krivi udarac, nema veze, idemo dalje. Dobar servis, odličan servis Bajua, smanjio je prednost na samo 2 poena, 8-6 ima Klarić. Šest ima Klarić. Devet, sedam, opasnih devet za Dominika Klarića. Nam je negdje možda malo psiha pritisne, ta prednost mu se čini prejaka, prevelika, prenestvarna i onda lagano popusti, nadam se da sad neće. 8-9. Deseti poen Klarić, set lopta. On servira. Igraju samo najhrabri. Dominik Klarić 1-0 protiv Bajua. 11-8. U ovom poenu, u ovom zadnjem poenu se vidjela dosta izražena značajka Dominika Klarića, to je da nema straha od igrača koji mu je tu negdje blizu. Nema on straha ni od igrača koji su puno bolji od njega, ali ne zna do kraja parirati. Ovdje je pokazao da odlično parira, da točno osjeća Bajua i naročito u zadnjem poenu se to vidjelo kad je morao otići s jedne strane stola na drugi, kako je osjećao jednostavno tu lopticu, kako je otprilike znao gdje će ona završiti i uvijek je bio tamo. Znači ova tri poena koja je Baju pokušao završiti i svaki put je Klarić hvatao lopticu, svaki put je bio na pravom mjestu i 11-8 je eto rezultat toga. Prvi set za Dominika Klarića, sad je velika odgovornost na Gogi Radanoviću da ga smiri, da mu ukaže da se mora vratiti na 0-0, da ne smije sada slaviti jer je početak drugog seta za Dominika Klarića iznimno bitan.
početak. Ništa, Dominik Klarić servira će sada Jerome Bayou. Šteta. 1-2. Oba, dva. Razigrani i dobro raspoloženi Dominik Klarić vodi 3-2. Odlično je ovo odigrao, fino je odabrao sredinu stola Dominik Klarić. Dva četiri, Bayou servira. Dobro servira Bayou, neugodno za Klarića, 3-4. Za sad, a ne, net loptica je bila, ipak... Ali to što se kaže, za sad svaki igrač drži svoj servis, 4-4. Četiri Klarić. Još uvijek svaki je dobio svoj servis. Odlično, odlično Klarić. Servis jeste njegovo jako oružje. Za Bayoua prejako. 4-6. Čekao je, čekao Klarić i dočekao, ukrao prvi servis Bayou. Kako profesionalno, kako smireno odigrano. Otišla loptica skroz tamo ispod tribina, ali... Već se vratila. Peti poen za Francuza. Nisam gledao, ali su mi prepričavali njihov međusobni meč u Kenu, da je Klarić bio blizu pobjede. A sad je još bliže, čini mi se. Evo se Bayou, logično, jasno. Šesti poen, devet ima Klarić. Dobar servis Bayoua, sedmi poen Bayoua, 9-7 vodi Klarić. I servira. Set loptica za Dominika Klarića. Riskirao je, dobro je riskirao Dominik Klarić.